zatekli. Inače sam učitelj razredne nastave u Zagrebu, imam 43 godine, oženjen i jednog sina Domaga, suprugu Maju. Evo, hvala vam što ste nas primili i u mene, Maju koja nam je pomogla pjevati. Rado smo se odazvali na Antonijev poziv. Pa želim vam svima zapravo u buduće vrijeme rođenja novog, još jednog novog rođenja našeg Spasitelja. Želim vam svima da se rodi u vašem srcu na malen Isus i da uzrasta, nekako bi to došlo ovih dana, da uzrasta do primjene naše svetosti u svakome od nas. Neka taj mali Isus dođe među nas, neka živi s nama, ali kako on je ostao ono dijete koje je rođeno u jaslicama, neko je rastao do puline spasenja našega, tako neka i mi budemo nastavak njegovog djelovanja, neka on živi u našim srcima i neka nam da snagu i snagu svoga Duha Svetoga da možemo biti dostojanstveni kršćani, da možemo biti ljudi, da budemo pravi sol i svjetlo ove zemlje. Hvala vam.